svima koji su sudjelovali u Domovinskom ratu u Hrvatskoj. To je nezapamćen presedan koji je u suprotnosti sa međunarodnim i kaznenim pravom i vjerujem da vi, dragi kolege i kolegice, nikada ne bi dozvolili da se na ovaj način tretiraju vaši građani, pa je jasno da niti Hrvatska to ne može prihvatiti, kao što ne možemo prihvatiti miješanje u unutrašnje poslove naše države. Zbog toga sam zajedno s kolegama iz nacionalne delegacije podnijela amandmane kojima je cilj ovaj pravni hibrid izmijeniti, ukinuti sporne članke zakona kako bi Srbija mogla nastaviti svoj evropski put, što vjerujem da je zajednički interes svih nas. No na nama, zastupnicima u Europskom parlamentu, zadatak je štititi vladavinu prava i ljudska prava i zato vas pozivam da to svoje opredjeljenje pokažete i podrškom našim amandmanima kojima tražimo ukidanje članaka 2 i 3 Zakona o organizaciji nadležnosti državnih organa u postupku za ratne zločine. Hvala lijepo. Hvala lijepa kolegice Petir. Sad dajem riječ kolegi Piculi. Hvala lijepo. Na samom početku bih pohvalio ozbiljan rad izvjestitelja gospodina Davida McAllistera, koji je trenutak u kojem je trebalo registrirati napredak ili stagnaciju u nekim područjima Srbije na njezinom europskom putu obuhvatio vrlo kvalitetnim dokumentom, uvažavajući naravno u znatnom dijelu i kompromise onih koji misle da ovaj dokument mora i može biti drugačiji. Kao što sam rekao i u raspravi pred nekoliko tjedana, napredak Srbije na europskom putu je izuzetno važan, jer je riječ o zemlji koja objektivno ima osobitu odgovornost i za kvalitetu odnose između država na Zapadnom Balkanu, kandidatkinjama i potencijalnim kandidatkinjama za članstvo u Europskoj uniji. Srbija također ima izuzetnu priliku da aktivnom politikom u okviru pregovora o članstvu sa Europskom unijom korigiraju naprijedi mnoga područja unutarnjeg političkog ustroja, ali mnogo više nego u ranijim razdobljima doprinosi regionalnoj stabilnosti na Zapadnom Balkanu. Upravo je Zapadni Balkan danas područje osobite političke dinamike koja, moramo to priznati, lako je to i registrirati, nije lišena političkih, gospodarskih, socijalnih pa i otvoreno sigurnosnih rizika. Što se tiče kompleksa poštivanja ljudskih prava, ona se najbolje testiraju na manjinskim zajednicama, neovisno da li se radi o etničkim ili nekim drugim novim manjinama. I upravo bi napredak na tom području pomogao boljem razumijevanju između Srbije i njoj susjednih država. Pored toga, svaka zemlja koja ima europske ambicije danas, osim acquis communautaire, dakle opće pravne baštine, mora poštovati zajedničku europsku vanjsku i sigurnosnu politiku. Zato bi i što skorije otvaranje poglavlja 31 bilo prava poruka u vremenima kada se Europskoj uniji konkurentski utjecaji i ne uvijek posve demokratski korektni šire samim Balkanom. I na kraju, nadam se da će Srbija tijekom predsjedanja Organizacijom za europsku sigurnost i suradnju zabilježiti opći napredak u pregovorima sa Europskom unijom. Hvala. Hvala kolega Picula. Dajem riječ kolegi Peterleu. Hvala lijepa gospodine predsjednik. Pridružujem se kolegom ki so čestitali poročevalcu, kolegu McAllisterju, za zelo realistično in uravnoteženo poročilo. Jaz sem vesel, da je spostavil kriterij kratkosti in jasnosti, pa tudi, da je zavzel načelno